ona neće znati da smo bili zajedno. Tek je 12 sati, a noć je još duga. Pa, to je sad, ide toliko daleko u prošlost da se ja već jedva mogu sjetiti. Mislim, sjećam se, obnavljam taj trenutak jer znam kako smo tu pjesmu stvarali, što smo o njoj mislili, što nas je kod nje mučilo, što nije. Taj unutarnji osjećaj koji smo mislili da je, zašto smo mislili da je dobra, ali nismo bili sigurni. Kako smo provjeravali kod ljudi, kako im se sviđa, nosili u klubove u Zagrebu, molili DJ da ih puštaju kad dođu ljudi u klub, da nije ono baš prazan klub. I ja sam svjesna da ako ništa, ako ljudi izađu iz nekog kamena za 20 godina, ne znajući ništa o ničem, čuće za pjesmu 12 sati, znači da sam otpjevala ja. Ja sad znam već jako dugo vremena da ta pjesma je doživjela već toliko izvedbi na toliko mjesta, vjerojatno sad, as we speak, neko tu pjesmu negdje pjeva.